Jednog petka poslijepodne u Patani, provinciji smještenoj na sa konfliktom zahvaćenom jugu Tajlanda, odvila se neobičajena scena u središnjoj džamiji Patani. 8 tajlandskih vjernika iz Ahmadi religije mira i svjetlosti došlo je s misijom propovijedati svoje poruke o dolasku Mehdija. Ono što se dogodilo u sljedećih 30 minuta pokrenulo je viralnu oluju, izazivajući val mržnje, prijetnji i debata koje sada odjekuju internetom. Dok su vjernici završavali svoje petkove molitve, vjernici Ahmadi religije mira i svjetlosti, predvođeni 65-godišnjim Vosnongom Madom, uzeli su mikrofon i počeli pozivati muslimane da prihvate imama Al-Mahdija. Naoružani letacima i plakatima, grupa je dijelila materijale u kojima su izložena njihova uvjerenja, izazivajući mješavinu znatiželje i prezira među posjetiteljima džamije. Neki su se zaustavili kako bi razgovarali, dok su drugi požurili dalje, nezainteresirani. Među malom grupom bili su i Jutana Med Ting 54, koji je prenosio događaj uživo, te Adul Daraseh 73, koji je dokumentirao događaj putem svoje kamere. Događaj koji se na početku činio bezopasnim brzo je postao viralna senzacija. U nekoliko sati prijenos uživo je preuzeo poznati sunitski fundamentalistički influencer, poznat po svom antišiitskom govoru. Objavio je video na svojoj Facebook stranici i pozvao svoje pratitelje uz jezivu poruku. Breaking news! Grupa crnih zastava Yamani izašla je pred središnju džamiju Patani tijekom petkovih molitvi. Obavijestit ću islamski odbor, učenjake i učitelje religije. Objava je postala izuzetno popularna. Brzo je skupila 100.000 pregleda i izazvala lavinu neprijateljskih komentara. Do sljedećeg dana video je pregledan više od 500.000 puta, a broj pregleda i dalje je rastao. Sekcija s komentarima postala je leglo otrovnih izjava. Možemo li ih uhititi za islamski odbor ako to rade? Napisao je jedan korisnik Sang Savanka. Drugi komentator Đirajut Burakai predložio je nasilniji odgovor: uzmi govna i baci ih na njih. Prijetnje su postajale sve prijeteće, a jedan korisnik Sahuding Chamamah predložio je nasilje: udari govornika po uhu jednom. Incident je također privukao pozornost Sajana Sukčana, odvjetnika i islamista, koji je ponovio osjećaje influencera, dodatno postičući situaciju. Objavio je: tijekom molitve u središnjoj džamiji Patani, šiiti šire svoju sektu. Nije li ovo dovoljno jasno? Jesu li vam sada oči otvorene? Ono što je započelo kao tiha misijska aktivnost marginalne grupe, sada je preraslo u nacionalnu debatu, a Ahmadi religija mira i svjetlosti našla se u središtu incidenta. Kako se kontroverza produbljuje, situacija ostaje napeta. Vjernici nesmanjenog entuzijazma nastavljaju svoj rad, dok online svijet promatra, komentira i prečesto prijeti.